vladajuće u ovom trenutku, da zapravo je promjena mogla biti Ustava napravljena, a da se ništa suštinski ne promijeni, osim što je uskraćena mogućnost da se pošalje potvrda vladajuće. Nema potrebe to komentirati. Da li potpisi za tu referendumsku inicijativu dovoljno kvalitetno je bili informirani ili nisu? Moj je stav da je Ustavni sud jako dobro očito objasnio argumentaciju i svoju odluku o tome da cijela ova inicijativa, ona je bila prije svega jedna ispolitizirana inicijativa, dakle vodimo računa da je riječ o inicijativi koju su predvodili antivakseri. Nemamo sada mi tu govoriti nešto kao da je ovo inicijativa koja nema svoj politički background. Prvo, nju su pokrenule navodno dvije građanske inicijative, a glavni promotori toga su ljudi iz jedne političke stranke koji su aktivno, agilno agitirali protiv cijepljenja. Prema tome, Ustavni sud je gledao pitanje, analizirao ih, stavio ih u kontekst Hrvatskog ustava i našeg pravnog poretka i donio je svoje odluke. A zašto bi za Ustavni sud bilo bitno tko je pokrenuo referendum? To morate pitati predsjednika Šeparovića, ne mene. Mislim, ja ovo govorim vama što je bilo. Postavljate pitanje kao da su ovo stvarno bilo građanske inicijative. Ovo je inicijativa političke stranke, koja je željela političke pojene. Ustavni sud je odgovorio što je odgovorio. Mislim, pa i političke stranke mogu na taj način biti unutar ustavnih okvira, ili ne mogu? Mogu, se kamuflirali u građanske inicijative. Dobro, ali je li na Ustavnom sudu da određuje i da ocjenjuje čiji su koji, kakvi motivi, što građani znaju, što ne znaju, je li time Ustavni sud izašao iz svojih okvira? Ne, nije. On je vrlo jasno rekao da je ovo pitanje vezano za članak 17 suvišno, jer ne udovoljava zahtjevu sastavitosti i učinkovitosti referenda.